Evo nas u još jednom obilasku bašti, kraj mjeseca septembra i puno toga je pobrano i jedan dio gredica je ovako prazan. Ovdje je bio grah zrnaš, tu su bili kukuruzi. Ovdje na ovom dijelu sada imamo samo još par tikvica i nešto kupusa. Kupus imamo u raznim fazama. Evo ovaj je tek onako stasao, dok ovdje malo dalje imamo kupus koji se glaviči. Naravno, oni su presađeni u različitom dijelu sezone, baš iz tog razloga da ne prispije sve odjednom. Evo naspram mojim dlanom kolika je to otprilike glavica, sasvim solidna. Ove glavice su zdrave, ne napada ih smrdljivi martin, za razliku od ovih donjih koje ću vam ubrzo pokazati. One se nalaze blizu malina. Maline su okupirali smrdljivi martini čitavo ljeto i nastradao je i dio kupusa. Ovdje imamo jednu žutu tikvicu koja još uvijek rađa. Ovako izgledaju gredice s ove strane. I ovdje ću vjerovatno nabacati još malo lišća i to će biti to što se tiče za ovu godinu. Gredice će biti spremne za zimu. Malina još uvijek ima, do duše manje, ali evo još uvijek cvjetaju. Ovi tek trebaju da se otvore, tako da do prvih mrazeva uživamo u malinama. Evo i ovaj kupus se fino glaviči, ali već je malo drugačije boje. I evo ovdje imamo i jednu kupusnu stjenicu. I svi oni utiču na izgled, ali nadam se da neće puno pokvariti ukus. Evo ovdje situacija isto sa stjenicama. Nema zapravo toliko smrdljivih martina koliko ima ovih kupusnih stjenica na svim generalno kupusnjačama u bašti. Ali moramo nešto podijeliti i sa ovim insektima. Ima dovoljno za sve. Eto, zato sam rasporedila ovaj kupuse ovako zaista svuda u bašti. Neće baš svuda biti istih štetnika. Ovo je jedna mlada tikvica. I ove još uvijek imaju plodove. Ovdje isto bio grah zrna što smo podigli, počupali korov i to se sad tako raspada. Vjerovatno ćemo još podebljati sa lišćem i sa ostacima. Paprike su ove godine čudo jedno.
Pobrala sam one veće, ali stvarno ima ih more. Jako sam zadovoljna ove godine sa paprikama. Zaista su prerodne, s obzirom da su vani, da nisu u plasteniku i da je godina takva kakva jest. Meni zaista paprike nikad nisu ovako dobro uspjele kao ove godine. Uvijek su mi bile sitne i nikakve, ali eto, ova godina je odlučila što se tiče paprika da me baš nagradi. Ali moram priznati da i ja zaista igram oko njih, što se kaže, redovno gnojim i tekućim biljnim gnojivima i granuliranim, konjskim, peletiranim. Ovo je kelj. Naravno, stanovnici nisu na svim, zaista okupirali su samo pojedine biljke. Tu imamo i jednu kadifu, nešto blitve, onda opet red kelja, nešto smo već pobrali. A ovo tu veliko je raštika koje trebamo čupati, ove donje listove. Zaista nisam stigla da je konzumiram ovaj protekli period, ali ona sada nastupa zimi, u jesen i zimu, kada nema toliko previše izbora svježeg povrća u bašti. Ove sve oštećene listove i donje ću skinuti i ona će uspješno prezimiti. Čak će biti i ukusnija kada malo je hladnoća dotakne, to jest mraz. Ovdje na početku su kadifice, s druge strane patliđani. Imamo ovu kamilicu koja se osjemenula svuda. To ćemo vjerovatno presaditi, malo rasporediti po bašti. Ovdje je posijano malo zelene salate i rotkvica, kupus, mrkvice. Ovaj dio još treba srediti. Ovdje imamo još poneku krastavicu, na duše one već pomalo prolaze, ali može se ubrati nekih malih krastavčica. Ovo je kupus koji smo presadili sredinom 8. mjeseca. To su keljovi. Ovdje imamo malo mrkvica koje moramo izvaditi. Zatim isto ostatak kupusa koji smo posadili nakon što smo izvadili crveni luk. Malinice. Grožđe je odradilo svoje.
crveni kupus. Isto se glaviči. Ovo je bila gredica sa Cherry paradajzom, mahunama i kupusom. Tu imamo i pokoji peršin. Ovo treba opljeviti. Ovamo isto imamo dio mrkve koja je naknadno sijana i ona je sada malo nešto manja. Dragoljub koji se raširio čitavom ovom gredicom. Tu su isto bili žuti paradajzi i Cherry paradajzi. Njih smo izvadili i sada tu dragoljub vlada. Ovo je, kao što vidite, dio bašte koji još nije opljevljen. Tu su jagode koje su zarasle u korov. Tu je grožđe. Ovaj slak dosadni pokušava sve da uguši. Ovamo s ove strane imali smo red blitve, dio je otišao u cvijet, a dio je ostao. U pitanju je šarena blitva. Ovo su krastavčići kornišoni koji već završavaju svoje, ali uberemo ih ovako debeljuškaste i dobro dođu u salati. Očekujem da se blitva sama osjemeni. Evo imamo i brokulu, imamo i ove napasti. Isto imamo brokulu. Par komada smo otkinuli, neka je otišla evo i u cvijet. Ovo lišće od oraha također trebamo pokupiti. Paprike imamo i ovdje. Zaista divne mesnate, nisu tanke, nisu male, super. Pored njih je cvekla. Ovo je jedna nektarinica. A ove kupusnjače ovamo su karfioli. Tu je isto jedan kelj. Ovo su karfioli i prokolice. Isto raste jedna brokula. Od ove prokolice mislim da nema ništa jer uništili su je ovi drugari. Ovo bi trebao da bude karfiol. Vidjet ćemo će li šta od toga biti. Boseljak je procvjetao. Pčelica zuje oko njega. Ovo tu je jedna prokolica. Imamo nekih malih kupuščića. Pogledajte. Sa strane. I ona će isto još bolje rasti nakon mrazeva. Tu su ove neke zalutale paprike, roge. Nisu baš, ne napreduju baš najbolje. Tu isto ovdje smo počupali paradajz. Ostao je samo red ovih roga i pokoji dragoljub. Znači dragoljub se
jako raširio, njemu godi sada ovo vrijeme. Godi njegovo cvijeće, godi evo i pčelicama. Tu je još jedno grožđe, prazna gredica sa krompirom. Paprike roge su odlične, jako lijepo se crvene, dosta smo već zaledili. Nadam se da ćemo uspjeti nešto iskoristiti i za ajvar. Isto tu imamo ljubčastog malo kupusa, patliđan, još paprika, zatim imamo i mahune koje smo posadili nekada krajem 7. mjeseca i evo još uvijek se može ponešto ubrati, mada smo ih dosta već obrali i mislim da su one dale svoje. Ovdje su bile dinje i njih smo ubrali i ostalo je samo još neven i ovaj crveni kupus. Ovo vam što vidite je mačka koja uživa u ovom sjenu. Mene apsolutno ne doživljava. Tu je ova breskva vinogradarka, odnosno breskva koja nam je niknula iz košpice u pozadini kupina, pored mačke šljiva. I to je to što se tiče bašte. Evo sada jedan ovako pogled. Još nije kraj sezone, još nije bašta prazna i dalje mnogo toga ubiremo. I dalje ima mnogo posla. Sada nekako još i više zbog ovog silnog lišća koje pada sa ovog velikog oraha. A ne želimo da se to lišće zadržava na gredicama zbog one tvari koja usporava rast biljkama. Mislim da se zove juglon ili tako nekako. Hvala vam što ste prošetali sa mnom mojom baštom i vidimo se u nekom sljedećem videu.